2019. godina, barem u dogledno vrijeme, ostaće zapamćena kao posljednja godina kada su se Hrvati masovno okupljali na Lojbaškom polju nedaleko od Blajburga, kako bi se pomolili za svoje članove obitelji, ali i sve druge koji su nastradali u jednom od najvećih komunističkih zločina. Središnje obilježavanje ove godine bila su na Mirogoju i Udbini, a u Vukovaru su se žrtava komunističkog režima prisjetili članovi Domovinskog pokreta na čelu s predsjednikom Ivanom Penavom. Mislim da te žrtve, nažalost, nisu našle svoj mir, da se mi kao moderna hrvatska država nismo na pravilan, adekvatan način ponijeli prema tim žrtvama, budući da, čitajući jutros i samu pripremu, da se hrvatska država čak i odrekla prava da sahrani ostatke žrtava iz Hude jame na svom teritoriju, da nismo istražili te zločine, da im nismo osigurali dostojanstven ukop, nego i dalje leže u nekakvim plastičnim gajbama. Penava je na istom mjestu nedavno položio vijenac i zapalio svijeću za žrtve fašističkog režima i sada ističući kako sve totalitarne režime treba osuditi. Naša sloboda i demokracija počinju s 90. godinama, Domovinskim ratom, Franjom Tuđmanom, hrvatskim braniteljima. Sve druge totalitarne režime moramo osuditi, a žrtve tih režima i zbog žrtava tih režima napraviti jedan znanstveni pristup, istražiti što se dogodilo i svim tim nevinim žrtvama odati pijetet. Poručio je kako je prikrivati žrtve komunističkog režima ponovni pucanju te iste ljude, a to je nešto što si Hrvatska ne smije dozvoliti.